Poštovani gledatelji, ja sam Ivana Živković i gledate vijesti Mreže TV. Nakon što je o rješavanju problema stambenog zbrinjavanja u Petrinji s predstavnicima udruga useljenika iz Bosne i Hercegovine i Kosova razgovarao saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja, petrinjski gradonačelnik i saborski zastupnik Narodne stranke reformista Darinko Dumbović najavio je kako će u saborsku proceduru uputiti prijedlog zakona o izmjeni zakona o područjima posebne državne skrbi. U Sisačko-moslavačkoj županiji čak 481 useljenička obitelj čeka rješenje problema stambenog zbrinjavanja. Još 1995. prilikom doseljavanja obećano im je kako će im kuće u kojoj su uselili biti darovane, no sve na obećanjima i ostalo. Iako je za mandata prošle vlade HDZ-a i Mosta prijedlog zakona o izmjeni zakona o područjima posebne državne skrbi bio uvršten na dnevni red sjednice Hrvatskog sabora. Ti isti objekti nisu njihovi, ti objekti su, imaju određene limite, a to su i određene plombe i nemaju sigurnu budućnost. Iskreno mi je žao što taj zakon koji je trebao ići u zakonu i proceduru, bivša vlada, to znamo prije jedno par mjeseci, uključujući znači HDZ i Most, glatko odbila. Prijedlogom zakona želi se staviti u ravnopravan položaj sve korisnike stambenog zbrinjavanja na područjima posebne državne skrbi. Omogućilo bi to darovanje nekretnina u državnom vlasništvu kojih su korisnici uz ispunjenje zakonskih pretpostavki. Jer tim ljudima mora se osigurati sigurna budućnost, ističe gradonačelnik Petrinje. Sigurna budućnost nije samo kroz komunalnu infrastrukturu ono što mora osigurati grad, sigurna je budućnost ono što im je država prije svega osigurala, a osigurala im je smještaj i neke određene benefite, ako se to mogu zvati beneficije. Međutim, dolazeći ovdje u nove prostore, taj dio prevaljivanja u proračunska sredstva nisu više na proračunu države, a znamo da je to koštalo 2 milijuna kuna, a u budućnosti to bude trebalo na kraju osigurati u našem proračunu. To naš proračun u gradu nema i zato ćemo imati isto neke stvari koje ćemo zajednički morati rješavati koje se nalaze u području od posebne državne skrbi. Donošenjem zakona o izmjeni zakona o područjima posebne državne skrbi želi se omogućiti ravnomjerni razvitak svih područja Hrvatske, ali i potaknuti demografski i gospodarski napredak, kao i završetak programa obnove, povratak prijeratnog stanovništva i trajno stambeno zbrinjavanje naseljenika. Pred bjelovarskim će se gradskim vijećnicima 29. studenog naći prijedlog proračuna za 2017. godinu. Proračun je to koji se, kao i kod gotovo svih ostalih jedinica lokalne samouprave, donosi u situaciji kada se o setu poreznih zakona još uvijek raspravlja u Saboru. Uz donošenje brojnih planova i programa javnih potreba, bjelovarski će gradski vijećnici ovih dana odlučivati i o proračunu za 2017. godinu. Na financijskoj konstrukciji grada radi se već tjednima, unatoč tomu što se o poreznim zakonima još uvijek raspravlja u Saboru, poručio je gradonačelnik Bjelovara. U tom proračunu su opet prihodi proračunskih korisnika. I odmah da kažem, prihodi proračunskih korisnika grada Bjelovara 2017. godine su nešto veći od prihoda proračunskih korisnika 2016. godine, zato što je Visoka tehnička škola sa svojim prihodima ušla u proračunske korisnike. Ukupni proračun grada Bjelovara koji planiramo za 2017. godinu je 177.500.000 kuna. Iz tog proračuna odmah treba odbiti prihode proračunskih korisnika, 23 milijuna kuna planiranog kreditnog zaduženja i gotovo 8 milijuna kuna planiranih sredstava iz nacionalnih i europskih fondova. U konačnici, proračun će iznositi oko 131 milijun kuna. Obzirom na značaj i važnost projekata koje predlažemo za realizaciju u proračunu, očekujem da će sasvim sigurno sa potrebnom većinom vijećnika gradskog vijeća biti prihvaćen. Brojni se projekti planiraju financirati proračunskim sredstvima, poput kotlovnice za školsko-sportsku dvoranu i sportskog centra na Poljani doktora Franje Tuđmana. Idemo sa izgradnjom doma mjesnog odbora u Gornjim Plavnicama. Ta izgradnja će početi ovih dana, nastavljamo iduće godine. Idemo sa izgradnjom novog doma mjesnog odbora u Kupinovcu.
Za desetak domova mjesnih odbora idemo sa iznosom od 4 milijuna kuna. Uz ulaganja u mjesne odbore, grad će iduće godine nastaviti i s primjerice obnovom radničkog naselja, te izgradnjom staroplavničke ceste i kanalizacijske mreže Ždralovi, Prokljuvani. Uz navedene, planiraju se i projekti uređenja središta grada, te oni vezani uz razvoj poduzetništva i poljoprivrede. Grad Zagreb zanemaruje osobe s invaliditetom. Pristup većini važnih institucija je neprilagođen, rampe u pothodnicima ne rade, a skupi niskopodni tramvaji namijenjeni lakšem ulazu i izlazu, osim na 6 lokacija u gradu, osobama u invalidskim kolicima u potpunosti su nepristupačni. Zaključak je to panel rasprave koja je dio predizbornog programa Sandre Švaljek Zagreb može sve. Osobe s invaliditetom svakodnevno se susreću s neprilagođenim životnim okolinama. Putovanje javnim gradskim prijevozom, ulice koje nisu ozvučene, staze vodilje na trgovima i parkovima gotovo i ne postoje, a prevoditelja za gluhe osobe kronično nedostaje. Kako bi senzibilizirali javnost i utjecali na donositelje odluka, organizirana je panel rasprava naziva Zagreb može biti pristupačan svima. Možda je vrlo interesantna, a ujedno i šokantna informacija da na 116 km tramvajskih pruga koje postoje u gradu, svega na 6 tramvajskih postaja mogu ući osobe u invalidskim kolicima. Osobe s invaliditetom, a njih ima gotovo 100.000 u Zagrebu, ne smiju biti negdje na rubu, odnosno na kraju liste kada se radi o bilo kojem gradskom projektu, bilo nekom velikom infrastrukturnom projektu ili sitnim komunalnim projektima. Jedna od preporuka svim građanima, ali i nadležnim političkim tijelima, svakako je dijalog. Osobni primjeri svakodnevnog života osoba s invaliditetom izneseni vodstvu grada mogu itekako poboljšati trenutnu situaciju. I gradska uprava i svi oni koji imaju prilike dizajnirati javne politike koje se između ostalog odnose i na osobe s invaliditetom trebaju prije svega poslušati upravo te osobe, a ne one koje nešto čitaju i tumače, a odnosi se na osobe s invaliditetom. Ti ljudi koji na svojoj koži doista osjećaju najveće probleme, oni najčešće znaju dati i preporuke i znaju dati i najbolja rješenja, najbolje ideje za rješenja. Osvijestiti javnost i pružiti pomoć i podršku osobama s invaliditetom jedan je od prioriteta modernog društva. Mislim da općenito u Hrvatskoj nismo dovoljno senzibilizirani, naprosto niti kroz obrazovni odgojni proces nemamo priliku dovoljno često susretati se i sa osobama s invaliditetom i čuti o njihovim specifičnim potrebama. Osim toga, znam da ne prolazimo niti učenje o bontonu, o tome na koji način se ophoditi sa osobama s invaliditetom i tu vrlo često, čak i nehotice, nastaju određeni problemi. Podsjetimo kako se Međunarodni dan osoba s invaliditetom obilježava 3. prosinca. Prigoda je to građanima da se zapitaju što čine kao pojedinci kako bi život osoba s invaliditetom doista bio kvalitetniji. Grad Kutina udružio je svojih 500.000 kuna sa isto toliko novca Županijske uprave za ceste Sisačko-moslavačke županije kako bi zajednički uredili neke županijske ceste na kutinskom području. Kutina i Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije ove su godine za ukupno 1 000 000 kuna dogovorili asfaltiranje županijskih cesta s kutinskog područja na nekoliko lokacija. Jedna od njih je u kutinskom naselju Gojlo, čija je vrijednost 230.000 kuna. Nalazimo se ovdje na Gojli u ulici Stjepana Radića na održavanju, na preslačanju asfalta u dužini od 510 metara. Polazeći od opravdanih zahtjeva građana da se ova cesta asfaltira, mi smo, jako je ova cesta zapravo od županijskog značaja, grad je udružio svoja sredstva kako bi se što prije krenulo u održavanju ove ceste. Moram reći evo da smo zadovoljni sa kvalitetom izvođenja radova, nadzor smo danas izvršili i bit će u rokovima koje smo ugovorili. Tu to na puno znači, ja svako jutro vozim unuku tu i na autobus za u školu, idem po nju
i kad snijeg pane ipak će lakše biti. Nastavak radova na ovoj cesti planiran je za sljedeću godinu, čime će se konačno riješiti pitanje ove prometnice na krajnjem sjeveroistočnom dijelu Kutine. Osim ove ulice na Gojlu, Kutina je sa Žucom za ovu godinu dogovorila i asfaltiranje još jedne prometnice. Čim završimo ovu dionicu, krećemo odmah na dionicu od kletišta prema selištu u dužini 2 km. Vrijednost ovoga te dionice oko 800.000 kuna sa PDV-om. Vjerujemo da će nas vrijeme poslužiti da sljedeća dva tjedna završimo i tu veću dionicu. Kako su priopćili predstavnici grada, Kutina i sljedeće godine planira nastaviti zajednička ulaganja sa Žucom na županijskim prometnicama na području Kutine, a sve kako bi pomogla u njihovom što prijem asfaltiranju. Promicanje lokalne proizvodnje i potrošnje, kao i ukazivanje na bogatstvo kojim županija obiluje, zajednički je cilj Sisačko-moslavačke županije i njene razvojne agencije Simora. Tome je usmjeren projekt Kupujmo lokalno, koji okuplja obiteljska poljoprivredna gospodarstva, vinare, pčelare, kao i proizvođače nepoljoprivrednih proizvoda s područja županije. Više od 200 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na području Sisačko-moslavačke županije i mnoštvo kvalitetnih lokalnih proizvoda potaklo je čelništvo Sisačko-moslavačke županije na osnivanje zadruge, odnosno županijske zajednice proizvođača, koja bi okupila poljoprivrednike i obrtnike s područja županije. Proširili smo se na cirka 70-75 OPG-ovaca sa više od 400 različitih artikala koje imamo u našim trgovinama. Upravo plasiranje njihovih proizvoda predstavljalo je najveći problem, a sada je osmišljeno kroz sve prepoznatljiviji projekt Pun ceker kupujmo lokalno. I nadamo se da smo s ovima postigli jedan od ciljeva koji ovdje i zadana, to je da naši mladi ostanu na selu i bave se poljoprivredom, odnosno da imaju tržište, i tu se zaista trudimo. Ja mogu sad spomenuti još jedan projekt koji smo krenuli sa inicijativom, a radi se o odmorištu Novska jug, koji je već nekoliko godina prazan i u pregovorima smo sa Hrvatskim autocestama oko dobivanja tog velikog prostora, to je 1400 kvadrata na najprometnijoj autocesti u Hrvatskoj, 30.000 automobila ljeti, 7.000 automobila zim, u prosjeku 17.000 automobila ili 5.600.000 automobila godišnje. Svi ovi, ali i brojni drugi proizvodi potencijalnim potrošačima bili bi tako još dostupniji. Mislimo da je to jedan jako veliki potencijal. Evo, trenutno smo u pregovorima i župan nam pomaže oko realizacije tog projekta, koji neće biti jeftin projekt, koji će biti skup, ali koji nadamo se da će sa svim ovim našim proizvodima, i ne samo ovim, nego i sa proizvodima iz mesne industrije koji bi tamo mogli ponuditi kroz ručkove i sve ostale stvari, ovo podići na jednu znatno višu razinu. Za sada kroz 4 otvorene trgovine stanovnicima županije, ali i gostima, dostupni su domaći proizvodi dobro poznatih proizvođača s područja županije, a u okviru projekta planirano je sveukupno 10 trgovina na području županije. U općini Zagorska Sela otvoren je novi dom za umirovljenike. Kako je ta općina skoro bez gospodarskih subjekata, ovaj novi objekt za njih znači puno, jer je u njemu otvoreno 13 novih radnih mjesta. Otvaranjem doma za umirovljenike u općini Zagorska Sela bitno se popravila slika zaposlenosti, jer je posao u njemu dobilo 13 zaposlenika. Čestitka obitelji Štvanek na ovoj investiciji, koja je vrijedna preko 9 milijuna kuna, ali je još vrednija sama namjena i podatak da će ovdje 13 domaćih ljudi naći posao. I poruka koju su sami oni kao investitori rekli, da su sve papire koji su bili vezani za građevinsku dozvolu, za otvaranje, uporabnu dozvolu, dobili sve u rekordno kratkom roku od Krapinsko-zagorske županije, odnosno njezinih institucija i upravnih odjela. Tako je u služnost upravnih odjela u Krapinsko-zagorskoj županiji je poruka investitorima da su dobro došli, da neće čekati na potrebne papire. Ovakva investicija u jednoj maloj općini kao što je Zagorska Sela, gdje je gro stanovništva u migraciji, radi negdje drugdje ili u Zagrebu ili u Zaboku, Klanjcu, okolici, ili ide u Republiku Sloveniju, to je velika stvar.
I naravno da Zagorje konfiguracijom terena sa pejzažem, sa razvijenom komunalnom infrastrukturom je zapravo idealan za ovakve domove za starije i nemoćne i ima sve više privatne inicijative. U općini Zagorska sela izražavaju veliko zadovoljstvo otvaranjem ovakvog objekta. To je zapravo neprocjenjive vrednosti. Normalno, jedna investicija, kako vidite, obično zna vući i druge investicije, tako da to je jako velika stvar za Zagorska sela, koja mislim da i mnogi nekako osjećaju da u tim zagorskim selima ima neko, Zagorska sela ima neku dušu. Ovaj dom za umirovljenike može primiti 50 štićenika koji uz najviše standarde njege i zaštite ovdje mogu ugodno živjeti. Dom je okružen prirodom i nema buke, tako da pruža ono što je starijim ljudima najpotrebnije, život u dobrom društvu i prirodi. Suradnja Bjelovarsko-bilogorske županije i Ekonomskog fakulteta u Zagrebu nastavit će se i ove godine provođenjem specijalističkog programa koji će polaznicima omogućiti dodatna znanja o poduzetništvu i kontinentalnom turizmu. Projekt će većim dijelom sufinancirati Bjelovarsko-bilogorska županija, što će u konačnici financijski rasteretiti sve zainteresirane polaznike. Nakon 7 uspješno provedenih specijalističkih edukacija i 200-tinjak polaznika koji su se obrazovali na polju obrtništva, poljoprivrede, konkurentnosti i turizma, ovogodišnji FBA specijalistički program polaznicima će omogućiti znanja o poduzetništvu i kontinentalnom turizmu. Rečeno je prilikom potpisivanja promemorije o suradnji Bjelovarsko-bilogorske županije i provoditelja specijalističkog studija Zagrebačkog ekonomskog fakulteta. Očekujemo da će biti najmanje 30-ak polaznika koji će u 12 tjedana u suorganizaciji kako županije, tako i turističke zajednice naše županije, a naravno to provodi Ekonomski fakultet u Zagrebu, dobiti nova znanja, ali i mogućnost da se zapravo u radne knjižnice upišu mogućnosti obavljanja poslova temeljne licencije koja će se izdati nakon toga. Rezultati su iznimno dobri, a mogu biti sigurno još i bolji i na tome ćemo raditi mi ovdje s naše strane i u suradnji sa kolegama. Ovaj puta s nama su i kolege iz Ministarstva turizma koji će nam pomoći i koji će u konačnici dodijeliti polaznicima koji polože ovaj program uz diplomu Ekonomskog fakulteta o cjeloživotnom obrazovanju koja se upisuje u radnu knjižicu i licencu za voditelja turističke agencije. Bjelovarsko-bilogorska županija financijski će pomoći provođenje programa, poručio je župan Bajs. Naše ukupno ulaganje uz prostor koje dajemo besplatno i druge, dakle, tehničke stvari koje su vezane uz održavanje ovog studija, ovisi zapravo o broju polaznika. Mi želimo da polaznici imaju jednu ponudu koja nije preskupa, 2-3 tisuće kuna, da oni, dakle, daju dio svojih sredstava, a ostatak do one pune ekonomske cijene će snositi, dakle, proračun županije. Očekuje se tako ukupno ulaganje županije u iznosu od 100.000 kuna, što će u konačnici financijski rasteretiti sve zainteresirane polaznike. Prema istraživanjima, trećina mladih smatra kako je u redu udariti partnera. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, manjinska ženska udruga Terem organizirala je međunarodnu likovnu izložbu ruske slikarice Larise Kralj i slovenskog slikara i galerista Rajka Ferka, kojim se želi ukazati kako je nasilje nad ženama neprihvatljivo. Nasilje u obitelji je nekada bila tema o kojoj se nije govorilo. Osvješćivanjem društva o tome da je nasilje neprihvatljivo možemo puno postići. O nasilju treba progovoriti na bilo koji način. Mene veseli da je danas napravljen odmak, znači ne priča se samo o crnim brojkama u statistici, nego se simbolizira javnost kroz jedan kulturno-umjetnički doživljaj. Manjinska ženska udruga Terem okuplja žene ruske nacionalnosti. Osnivana u 2009. godine, nabrajamo 47 članova. To su žene, pripadnice ruske nacionalne manjine iz Krapinsko-zagorske županije. Naša udruga bavi se očuvanjem znači, ruskog jezika, kulturne baštine i tradicije, promicanjem ravnopravnosti spolova,
zaštite prava žena. Tako putovanje u nešto novo je sjajan primjer kako bi društvo trebalo okrenuti novu stranicu i nasilje nad ženama, odnosno partnerima, označiti kao nešto što je izrazito loše. Činjenica da prema istraživanjima CESI-a trećina mladih ljudi smatra da je udariti partnera opravdano je naprosto porazna i strašna. Na dječjem igralištu Majmunjak, neposredno uz novu sisačku pješačku zonu, započela je sadnja divljih trešanja na inicijativu učenika Sisačke gimnazije. U gimnaziji, naime, djeluje aktivistička grupa u kojoj se proučava urbanizam i hortikultura, kritičko promišljanje i estetska valorizacija urbanih prostora. Inicijativu učenika Sisačke gimnazije da se na prostoru popularnog Majmunjaka, dječjeg igrališta u srcu Siska, zasadi 6 stabala divljih trešanja podržao je ne samo grad Sisak i gradsko komunalno poduzeće Komunalac, već i struka, odnosno Hrvatsko društvo krajobraznih arhitekata. Sadnji trešanja pridružila se i gradonačelnica. Drago mi je što je, dakle, u okviru akcije Grad na drugi pogled bila održana jedna vrlo kvalitetna radionica pod vodstvom Saše Šimprage sa sisačkim gimnazijalcima i ta radionica je iznjedrila u biti dvije inicijative. Jedna je bila za imenovanje više gradskih ulica i trgova ženskim imenima, čemu ćemo se posvetiti na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, a druga je bila prekrasna, dakle, da naš popularno nazvani sisački majmunjak u proljeće dobije potpuno novu vizuru i nove boje, dakle, sa japanskim trešnjama. Vrlo rado smo se odazvali tome u dogovoru sa Komunalcem. Od predlaganja ideje koju je podržalo svojim potpisima preko 400 građana do same sadnje trešanja, proteklo je rekordno kratkih tjedan dana. Činilo nam se da bi ovdje trebalo dodati nekog zelenila, da ipak uljepšamo naš grad i naš park, zato što park ne bi bio park da nema drveća, cvijeća. Zalažemo se da se ovoga uljepša grad, znači da se, kada ljudi dođu u grad, da se vidi jedna ljepša slika ovoga. Da. Govori se često o gradu kako je sve sivo, tmurno, imamo, znači, rafinerija, onda se tako priče protežu da je tmuran grad, ali zapravo što nije istina. Ono što nam je isto jako drago, što je zapravo našu inicijativu podržalo i Društvo krajobraznih arhitekata, pa je jedan od njihovih zapravo isto prijedloga bio upravo to, divlja trešnja koja ima jako lijep cvat u proljeće. Mislim da je važna poruka poslana našim mlađim sugrađanima da je upravo na njima da kroz svoje inicijative, kroz svoje promišljanje grada i kvalitete u gradu mogu promijeniti stvari na bolje. Sadnja ovih trešanja rezultat je opsežnih tromjesečnih aktivnosti projekta Grad na drugi pogled, udruge Punkt, koje su se u Sisku održavale od rujna do studenoga u suradnji sa sisačkim osnovnim i srednjim školama, gradskim muzejom, domom kulture, festivalom željezara te vizualnim umjetnicima. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.